Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 6. lipanj 2025. godine. Ivan 21, 15 do 19. Autor otac Lorenzo Montecalvo. Kada možeš reći da uistinu ljubiš neku osobu? Samo onda kada si raspoložen dati svoj život za nju. Koliko puta si rekao Isuse, volim te, i odmah potom si ga se odrekao, stavljajući svoje ja i svoje komoditete ispred njega, Gospodina neba i zemlje. Ovo se događa u životima kršćana koji nisu ispunjeni Duhom Svetim. Prije muke i smrti Isusa Krista, Petar je bio rekao Isusu da će ga slijediti bilo gdje i da će dati svoj život za njega. Ali znamo što se dogodilo. Petar još nije bio primio Duha Svetoga. Njegova ljubav prema Isusu bila je utemeljena na pijesku, to jest na vlastitim snagama. Ako u sebi nemaš Duha Svetoga, kada ti muž kaže da želi da pobaciš jer ne želi biti dekomodiran dolaskom još jednog djeteta, ti ćeš odmah pristati iz straha da ne budeš ostavljena. Ako nisi ispunjen Duhom Svetim, činit ćeš volju svoje djevojke koja ne želi živjeti vezu u čistoći, iz straha da ne budeš ostavljen. Ako nemaš snagu duha, kad te prijatelj bude tražio da lažno svjedočiš u njegovu korist, iz straha da ne izgubiš njegovo prijateljstvo, nećeš imati snage reći ne. Ako nemaš mudrost duha, iz poslušnosti prema svojoj stranci, glasat ćeš za zakon koji ide protiv braka i obitelji, kako ne bi izgubio svoju fotelju. Thomas More je radije izabrao mučeništvo nego poslušnost svom kralju, kako bi ostao vjeran Kristu. Prvim kršćanima je bilo draže biti rastrgan od divljih zvijeri nego kaditi Cezarov kip. Da li je i u tvom kršćanskom životu bila koja epizoda kad si rekao ne ljudima i da Kristu? Danas ljubiš svoju ženu ili svoga muža više nego Krista. Ljubiš svog oca više nego Krista. Ljubiš sebe više nego Krista. Ljubiš svoj posao više nego Krista. Želim se nadati da ne. Amen. Aleluja.